Vasvija Kadić u Srebreničkom je genocidu izgubila oca i tri brata. Najstariji brat u vrijeme pogibije je imao 30 godina. Najmlađim su pronađene tek dvije kosti. Tu smo insistirali sam da se ukopa dok je mati Rahmetli bila živa. Ona je umrla prije 5 mjeseci i ostao mi od njih amanet da izlazim svaki 11. Jedino me bolest može smrt spriječiti. Ako ne mogu ja, može moje dijete ili unuče. I nastavim prošli 11. isto nas 2-3 smo izašli i tu smo bili 15 do 12, samo da se ozvanči. Vasvija i još nekoliko majki danas su u Tuzli održale mirne proteste na Trgu žrtava Srebrenice. Podsjećamo kako su prošloga mjeseca zbog pandemije koronavirusa bile primorane ostati u svojim domovima, pa su umjesto njih tuzlanski volonteri podsjetili javnost na genocid u kojem su izgubile i cijele porodice. Nura Begović, članica Udruženja žene Srebrenice, kaže kako je dosta identifikovanih osoba spremnih na ukop, ali se pojedine porodice teško odlučuju na taj korak, nadajući se da će pronaći više posmrtnih ostataka svojih ubijenih. Želimo da ostavimo poruku porodicama da prihvate onaj mali broj kosti u kojoj identifikuju. Evo, na jednom se ovo pojavilo, nažalost, što se pojavilo nam svima, da porodice ne mogu doći. I znači, odmah se pojavljuje jedan manji broj koji neće biti da se kopa oni koji su bili predvidjeni. Iz Instituta za nestale osobe BiH su kazali kako je do ovoga trenutka 11 porodica spremno ukopati posmrtne ostatke svojih najmilijih. Podsjećaju kako je od genocida prošlo četvrt vijeka, a još nije ukopano više od 1500 žrtava. Istodobno postoji 82 žrtve čiji identitet nepoznat. Nesumnjivo da je i ovdje riječ o žrtvama genocida, ali njih nema ko da traži. U podrni identifikacionom projektu još uvijek se nalaze posmrtni ostaci 99 žrtava genocida u Srebrenici za koje je stigao DNK nalaz o njihovom identitetu. Međutim, porodice još uvijek nisu zvanično identifikovali te posmrtne ostatke. Također, u komemorativnom centru u Tuzli nalaze se posmrtni ostaci još 37 žrtava koji su zvanično identifikovane, ali porodice još uvijek nisu smogle snage da odluče da se one konačno ukopaju, uglavnom zbog toga što su skeleti njihovih najmilijih nekompletni i vrlo oskudni. Više detalja o načinima ukopa žrtava genocida biće poznato do kraja ovoga mjeseca.